To je što se tiče našeg kandidata za gradonačelnika grada Zagreba, on je ostvario gotovo dvostruko bolji rezultat nego što smo mi to ostvarili u 2017. godini. Tako da, općenito govoreći, mi smo se rezultatom u gradu Zagrebu zadovoljni. HDZ u gradu Zagrebu je nastupio sa novim licima, sa novim vodstvom. Mi smo na početku jedne nove, vrlo pozitivne priče i nošenje krilima naše parlamentarne pobjede u 7. mjesecu prošle godine, gdje smo dokazali kako grad, u gradu Zagrebu HDZ može ostvariti dobar rezultat. Mi idemo dalje. Od sutra nama počinje predizborna kampanja za sljedeće izbore u gradu Zagrebu, u kojima se nadamo da ćemo ostvariti još bolji rezultat nego je to bio danas. Evo, ja se zahvaljujem, sad ću se zdraviti gospodin Davora Filipovića. Zahvalio bih se svim Zagrepčankama i Zagrepčanima koji su mi dali glas, kao i svim listama Hrvatske demokratske zajednice. Također zahvalio bih se i svim stranačkim kolegicama i kolegama, volonterima i mom stožeru na neumornom radu protekla 3 mjeseca. Iskoristio bih ovu priliku i da se ispričam svojim protukandidatima ako sam rekao možda koju riječ previše. Također bih čestitao Tomislavu Tomaševiću na ovakvom rezultatu u prvom krugu izbora. Što se tiče mog rezultata, on je skoro dvostruko bolji nego što je bio 2017. godine i dvostruko bolji nego što je bio 2013. godine. Prema tome imamo jedan razlog za optimizam i to je jedan zalog za budućnost da još jače, još snažnije radimo na dobrobit našega Zagreba.